Rukometašica Karmela Pokopac, članica ženskog rukometnog kluba Bjelovar. Nastupa za prvu ekipu koja se natječe u prvoj hrvatskoj rukometnoj ligi, u utakmicama igra vrlo dobro i postala juniorska reprezentativka Hrvatske, a prema kategorizaciji Hrvatskog olimpijskog odbora ona je sportašica treće kategorije i čestitamo joj na nagradi. Ines Popović, članica taekwondo kluba Fox iz Bjelovara. Ines je nastupila na juniorskom nacionalnom kvalifikacijskom turniru Knin Open, osvojila drugo mjesto i dobitnica je srebrne plakete športske zajednice. Juniorka Ela Jelić, članica taekwondo kluba Omega iz Bjelovara. Ela je nastupila u Zagrebu na klubskom prvenstvu Europe, osvojila prvo mjesto u kategoriji mlađih seniorki i tim rezultatom izborila je mjesto u hrvatskoj reprezentaciji mladih seniorki. Imala je još jedan nastup i to u Vrbovcu na međunarodnom taekwondo turniru gdje se okitila zlatom. Ela proglašena je najboljom juniorkom županije za 2020. Čestitamo! A sada ćemo uručiti nagrade juniorima pojedinačno. Rukometaš Filip Saraja, član rukometnog kluba Bjelovar. Dobitnik je brončane plakete. Filip je nastupao sa svojom ekipom u prvoj hrvatskoj mlađoj kadetskoj rukometnoj ligi Sjeveru u kojoj nastupa 11 klubova. Do prekida prvenstva dijelili su prvo mjesto, te su već tada osigurali završnicu državnog prvenstva, a Filip je bio jedan od najboljih pojedinaca ekipe i lige. Filipe, čestitamo. Osvajač srebrne plakete športske zajednice Bjelovarsko-bilogorske županije je nogometaš Dorijan Jurčević, član nogometnog kluba Bjelovara. Dorijan je igrao za ekipu U17, koja se natjecala u prvoj nogometnoj ligi, kadeta središta Sjever. U 12 odigranih utakmica zabilježili su 11 pobjeda i samo jedan poraz, osvojivši prvo mjesto u nogometnom kupu mladeži HNS-a središta Sjever i osigurali su četvrtfinale. Čestitamo! Zlatnu plaketu juniori pojedinačno osvaja strijelac Ivan Bogdan, član društva darovskih strijelaca 1885. Ivan je nastupio na juniorskom prvenstvu Hrvatske serijskom zračnom puškom, osvojivši pojedinačno treće mjesto, ekipno peto mjesto. Nastupao je i u streljačkoj ligi Hrvatske, gdje je u kategoriji seniora serijska zračna puška osvojio 10. mjesto pojedinačno i 4. mjesto ekipno. Čestitamo!